Luna Gradinski predstavlja spot za pjesmu Čudo. Lidija Bačić Lile i Burjana snimile spot za pjesmu Ratata. Timbar, projekt Brane Likića i Vedrana Limića, predstavlja novu pjesmu i spot Dalmacija. Znaš li da mali leptir ima tu moć, da podigne val koji tutnji kroz noć, a svjetlo je krijesnice, moćan znak, da mirno možeš hodat kroz mrak. Obrisi, odjeci, čuda što se rađa, pun mjesec ja. Nad morem kao Amajlija, traži dvoje da se zavoje, spalit će svijet, pljesak i skapi smole, ako nam se duše ne vole. Plovimo zajedno, možemo sve i hodat po moru kroz nevrijeme. Nikada ti nisi sam dok pun mjesec ja. Ove su godine zapalile Vodičku rivu na CMC festivalu, a sada će zapaliti i širu publiku, jer su Lidija Bačić Lile i Burjana predstavile spot za pjesmu Ratata. Njihov vodički nastup bio je senzacija, a ove dvije atraktivne pjevačice pojavom na pozornici privukle su mnogobrojne fanove u prve redove. Ma to smo mi onako više spontano radile, jel da? Po feelingu, da. Po feelingu prema pjesmi, jel? Tako. Računamo, već smo svakako dvije vatre, pa kao, pričemo još više. Ne treba vježbati, jel da? Za aranžman i glazbu pjesme zaslužan je Branimir Mihaljević, dok je tekst napisao Fajo, dugogodišnji Lidijin suradnik. Reakcije na njihovu izvedbu uživo na CMC festivalu bile su više nego pozitivne, a sada je pjesma dobila i prikladan spot koji nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Nova pisma i mislim da im se sviđa i da smo i mi pasale, da, malo drugačije, tako da evo super sve. Thank you.
more sretniji bi. Bosansko-hercegovački kompozitor, producent i izvođač Brano Likić svoju je glazbenu karijeru započeo 70-ih godina kao jedan od osnivača rock grupe Oni i Formula 4, u kojima je stekao glazbeno iskustvo. U ovoj je godini objavio album Gold Collection, dvostruku kompilaciju na kojoj se nalazi presjek njegove impresivne karijere. Na toj Gold Collection se nalazi 40 pjesama tačno, 20 pjesama sa mojih 12 samostalnih albuma i 20 pjesama koje pjevaju drugi izvođači. Brano Likić aktivan je u svome studiju u Sarajevu, u kojemu su svoje albume snimili neki od najpoznatijih bosansko-hercegovačkih pjevača i grupa, kao što su Dino Merlin ili Plavi orkestar. Ja stvaram danas više nego ikad, jer kada sam bio najpopularniji, bilo mi je 24 godine, onda sam rekao, ja ću da se ovim poslom bavim cijeli život. I tad sam investirao u svoj studio privatni u kojoj sam producirao više od 500 albuma i druge ljude sam činio zvijezdama. Njegov album Jazz Postcard prvi je puta objavljen 2009. godine, a nedavno je dobio svoje reizdanje. Na albumu se nalazi rad Brane Likića i njegovih prijatelja, vrhunskih jazz glazbenika, a snimljen je u studiju u Pragu. Sad kad razmišljam zašto ja danas puno stvaram, vjerovatno su svi slojevi u mojoj glavi, ti svi albuma silni koje sam ja producirao i sad je to eksplodiralo i sad izlazi. Tako da ja godišnje mogu, evo sad imam spremna 5 albuma da objavim. I neću stati, ja nema sad više kalkulacija da ja to kalkulacija, sad ću ja čekat pravi moment. Ne, objavljujemo. Dokle ide. Ne bi valjalo ni grama priko, drugom to ništa, a meni sa svi. Projekt Timbar, koji zajedno potpisuju Brano Likić i Vedran Limić, predstavlja svoju novu pjesmu Dalmacija, koja govori o ljepoti ove hrvatske regije. Spot je praćen predivnim fotografijama najznačajnijih dalmatinskih mjesta, koje potpisuje Matko Petrić. Nek se jedan
bit uz tebe. More zvuci, gušti ljudi, ka na pjatu ti se nudi. Dalmaciji puno vala, šta je meni mene dala. Dalmaciji puno vala, šta je meni mene.